Govorimo trenutno o razdoblju od ožujka do rujna, jel? Da se hlade na struju. A jasno, pa ne možete, gledajte, ne možete naravno svima udovoljiti i ja jako cijenim ono što dalmatinci rade, posebno u kontekstu pružanja i turističkog smještaja i tako dalje, stvarno imaju jako velik utjecaj na hrvatsku ekonomiju, hrvatsko gospodarstvo. Prihvatom velikog broja turista nije to lagan ni jednostavan posao i treba ga svakako i prepoznati i cijeniti. Ali sada ići u te detalje, dakle onda možemo reći da netko, ne znam, u kontinentalnom dijelu gdje je hladnije, ipak treba tu temperaturu dići na veću razinu jer je, ne znam, u Dalmaciji toplije, pa onda ipak to nešto manje, pa onda tako kada bi strukturirali mjere ne bi nigdje došli, jel? Poruka je vrlo jasna, dakle pomoći onim građanima kojima je pomoć potrebna, onim najugroženijima, nikoga ne ostaviti na cjedilu i isto tako truditi se da te mjere budu ciljane, da budu privremene, ali ono što je također važno, pokušati očuvati te cjenovne signale. Dakle, ako imate poremećaj na tržište koji ukazuju na značajan porast cijena, primjerice električne energije ili plina ili nekog drugog energenta, a država to subvencionira u toj mjeri da to građani uopće ne osjete, onda građani nisu motivirani na bilo kakvu štednju i to nije dobro, a niti na prelazak kao obnovljivim izvorima energije, što također nije dobro.